Poštovani gledatelji, dobrodošli u Rovinjsku kroniku, prvu u ovoj 2022. godini. Večeras smo vam pripremili pregled najzanimljivijih priloga iz prve polovice prošle godine. U listopadu prošle godine započela je gradnja lječilišno-sportskog bazenskog kompleksa u Rovinjskoj bolnici Martin Horvat. Riječ je o jednoj od najvećih investicija u tom gradu. Naime, gradnja bazena koštaće 60 milijuna kuna i u potpunosti će biti financirana iz Rovinjskog gradskog proračuna. Proteklog smo tjedna posjetili gradilište u društvu prvog čovjeka grada Marka Palijage i ravnatelja bolnice doktora Marinka Radea. To je strateški važan projekt. Ja ne mogu uopće predoći koliko je to bitno. Znači, mi smo bolnica koja se bavi sa ortopednijom rehabilitacijom, a za rehabilitaciju vam je krucijalno imati bazene i hidroterapiju. Ja ne mogu niti predoći koliko su bili stari oni bazeni koji smo prije imali i jednostavno uspješnost rehabilitacije ovisi o tome. Samim time što mi dobijamo cijeli jedan novi kompleks, mi možemo garantirati bolje ishode, mi možemo se profilirati pa u kontekstu Republike Hrvatske i šire kao referentni centar za hidroterapiju. Mi dobivamo osim taj sportski dio, znači jedan veliki sportski bazen, dobivamo i rehabilitacijski bazen sa slanom vodom, dobivamo cijeli novi odjel hidroterapije i dobivamo plus jedan novi odjel fizikalne terapije. Pa malte ne dobivamo pola nove bolnice. Mm-hmm. Ovako, podsjetite nas kada je gradnja počela i u kojoj je sada fazi i kad će sve biti gotovo? Počela je u 10. mjesecu prošle godine. Znači, tijekom te COVID godine uspjeli smo pokrenuti jako puno investicija, to zahvaljujući gradu Rovinju najviše. I gradnja bi trebala trajati oko godinu i pol dana, znači ona bi trebala biti gotova u prvom mjesecu 2022. E sada, koliko ja vidim, to sve teče jako dobro, po planu. Inženjeri su vrlo ažurni i radnici isto, tako da ja sam jako, jako zadovoljan kao ravnatelj ove ustanove. Da li je vremenske prilike ili korona su malo usporile cijeli projekt, proces izgradnje bazena, ili sve ide u rokovima? Pa sve ide u rokovima za sada. Naravno, uvijek imate način da računate na takve nekakve zakašnjenja, pa kompenzirate kad su dobri dani. Istina je, u nekom trenutku sada svi znaju i vaši gledatelji da je bilo jako kišno vrijeme, ali moram reći da su radili strašno ažurno i intenzivno kad su bili sunčani dani u protekloj godini, tako da sve se to kompenzira kad gledate ukupno. I samo da iskoristimo priliku kad smo već tu, da li da možete najaviti još neke važnije projekte koje očekuju Rovinjsku bolnicu skorije vrijeme, da. Čisto da natuknemo nešto. Da, već je počela obnova glavne bolničke zgrade, a to je zgrada u kojoj imamo bolničke odjele, gdje imamo polikliniku, gdje je i odjel fizikalne terapije. Tu se obnavlja fasada, tu se obnavlja cijeli krov, znači se mijenja cijeli krov u principu. I mogu najaviti da ćemo uvesti neke vrlo zanimljive nove terapije, znači diversificiramo se, širimo. Možda vaši gledatelji već znaju, mi smo i proširili našu ponudu, smo se proširili u području pedijatrije, smo se proširili u području neurologije, otvorili smo nove neurološke ambulante, imamo ambulantu za MNG, imamo neurološke ambulante kod takve opće, dva neurologa nova smo zaposlili, došao je raditi novi pedijatar neonatolog, novi ortoped iz Lovranske bolnice je došao. Mi se zaista širimo, plus smo počeli sa radom sa tim centrom za ranu intervenciju. Znači, bolnica sad postoji jedna, ja bih rekao, ozbiljna zdravstvena ustanova, ne samo na županijskom nivou, nego i na nacionalnom nivou. Mislim, tu i pripadalo. U svemu tome, ono što bi mi bila zaista osobna velika želja je da baš taj pedijatrijski dio potičemo maksimalno i to guramo, jer tu postoji značajna potreba u Istarskoj županiji, najviše djece od 7. godine do 18.
U tom vidu ja vidim da bi trebala ta bolnica zaista otvoriti dječje odjele i profilira se u tom smislu. Na tome sad intenzivno radimo i to je moj plan za sljedeće 4 godine. Ja se nadam da bi to se trebalo realizirati u sljedeće 2 godine. Gradnja bazenskog kompleksa izvodi se po modelu javno-javnog partnerstva, gdje su jedinice lokalne samouprave, grad Rovinj i Istarska županija krenuli zajedničkim naporima u ostvarenje ovog značajnog projekta. Istarska županija, koja je vlasnik i osnivač bolnice, dala je teren u zakup, dok grad Rovinj, čiji sportaši i građani imaju najviše koristi, investira u izgradnju sportsko-lječilišnog bazenskog kompleksa. Pa ovo je jedan od najvećih infrastrukturnih gradskih projekata. Radi se dakle o izgradnji gradskog bazena, ne samo gradskog bazena, već i dijela koji se odnosi na rehabilitacijski dio, odnosno hidroterapije potrebne za rad bolnice Martin Horvat. I naravno uz njega u našem gradu odvijaju se još 2 jako bitne investicije, to je izgradnja pročistača otpadnih voda i svakako izgradnja sjeverne luke. Dakle, to su 3 glavne gradske investicije u ovom trenutku koje su sve skupa ukupno vrijedne preko 300 milijuna kuna. Konkretno ova investicija je vrijedna 60 milijuna kuna u ovom trenutku sada, tako je i programirana. Sklopljeni su ugovori sa prvom i drugom grupom dobavljača putem javnih nabava i u ovom trenutku dinamika je da bi negdje između 15. i 26. najkasnije do kraja 6. mjeseca ovdje trebali biti završeni svi radovi i zgrada bi trebala biti pod krovom, čime bi se prešlo na završne, odnosno unutarnje obrtničke radove i sve ono ostalo što dalje slijedi, a naravno sve u smislu ostvarenja roka, dakle 1. i 2. mjesec 2022. godine. To znači za godinu dana ovdje to je velika, velika zgrada, velika investicija i u ovim sada uvjetima, osobito uvjetima COVID-a koji su jako otežali prisutnost radnika na gradilištu, je ja mislim čak i optimističan rok. Ovako, nedavno je grad Rovinj ustupio donaciju Rovinjskoj bolnici. Evo, znamo o čemu se radi, ali evo, kako je do te inicijative došlo i zbog čega je to učinjeno evo baš sada? Pa mi već, ja bih rekao, dugi niz godina surađujemo ozbiljno sa bolnicom Martin Horvat. Kao što znate, mi smo ovdje jedni od kreditora obnove ove bolnice zajedno sa Istarskom županijom. Dakle, u investiciju od 20 milijuna kuna energetske i sve ostale obnove ovog zdanja, grad sudjeluje sa 33%, dakle sa 7 milijuna kuna. Svakako ćemo u budućem razdoblju zajedno sa svim ostalim gradovima i Istarskom županijom osigurati i dodatna sredstva po principu financiranja Opće bolnice Pula, jer ovdje govorimo o županijskoj bolnici, o županijskoj ustanovi koja je iste razine, istoga ranga kao i Opća bolnica Pula. Ovo nije samo gradska bolnica, ovo je županijska bolnica i u tom smislu vjerujem da ćemo svi solidarno sudjelovati u daljnjoj obnovi, njenoj rehabilitaciji, rekonstrukciji, u stvari rekonstruiranju, a i restrukturiranju, i u tom smislu mislim da će to biti jedan od referentnih centara za sve ono što su zacrtali u budućem razdoblju kroz svoju strategiju. A ova donacija je samo slijed plodne suradnje grada Rovinja i podrške, dakle, bolnici Martin Horvat i njenim djelatnicima. Ona je jedna u nizu. U proračunu smo osigurali dodatna sredstva za rad upravo tog centra za materijalne troškove i ja vjerujem da ćemo zajedno sa Istarskom županijom nastaviti ulagati u ovaj, da kažem, biser na sjevernoj obali Jadrana. Učenici strukovne škole Eugena Kumičića Rovinj u suradnji sa rovinjskom udrugom Faro 11 medijima su predstavili zajednički projekt za Sladimo 3D print. Radi se o slatkom suveniru, odnosno kolačima sa likom Svetog Maksimijana Ravenskog. No više o projektu doznali smo od profesorice likovne umjetnosti Tanje Ranić-Rovis, koja u strukovnoj školi predaje kulturno-povijesnu baštinu, a članica je udruge Faro, zatim predsjednice udruge Ivane Čehić-Rabljenović te ravnatelja škole Emila Ninčevića. Želim reći da smo škola koja evo nekoliko mjeseci ili evo zadnje 2-3 godine pokušava na jedan drugačiji način
djecu obrazovati za strukovna zanimanja, pokušavajući ih na jedan moderan način, možda inovativni, pridobiti kroz razne projekte da se uključe i da potaknu taj njihov poduzetnički duh unutar škole, jer želimo se odmaknuti od onog klasičnog obrazovanja koje smo imali do nekada. Odnosno, želimo imati obrazovanje koje je drugačije od ostalih obrazovanja i samim tim potičemo da se prijavljamo na razne projekte gdje želimo pokazati da znamo raditi nešto drugo osim onog klasičnog učenja i u školi, odnosno da želimo pokazati da imamo taj poduzetnički duh, čime želimo potaknuti druge škole da se možda uključe i da budu kreativnije u svojem obrazovanju. Tako je nastao jedan od ovih projekata, to nije prvi projekat na kojem već radimo, ali evo naš posljednji, zasladimo 3D print i tu najprije želim zahvaliti svojoj profesorici Tanji Ranić-Rovic koja je taj projekat pokrenula, a naravno i udruzi FARO, kao što ste sami rekli, koja nas je već nekoliko puta pratila u raznim projektima i čija kreativnost je poznata ne samo na području grada Rovinja, nego i šire. Tu kreativnost želimo prenijeti na učenike. Učenici to jako dobro prihvaćaju i samim time imaju veću želju za učenjem, imaju veću želju za dolaskom u školu, a na nama je da radimo i dalje slične i projekte koje zajedno sa udrugom Farom, ali i sa svima onima dionicima koji rade na području grada Rovinja, koji su drugačiji od ostalih, kreativni, moderni, inovativni i vjerujem da možemo još puno toga novoga učiniti zajedno. Ovaj projekt, u kojemu će pričati možda kolegice malo više kasnije, je projekt koji je nastao i od kojeg smo dobili potporu od Istarske županije i grada Rovinja, u projektu potpore u kulturi. I vjerujem da će puno oni građani koji budu imali priliku kušati jedan od ovih kolača i imali priliku vidjeti jedan od ovih naših proizvoda, vide da se radi o jednom svecu kojeg je malo njih poznaje, vjerujem i tu u gradu Rovinju, ali i šire, o Svetom Maksimijanu, o kojima će kolegice nešto malo više poslije reći. A mi smo se na taj način upoznali sa djecu sa 3D printanjem, poznali smo djecu sa jednom novim modelom rada na 3D printeru, ali i sa naravno jednim modernim načinom izvođenja slastica kojeg su učenici sami izradili sa kolegicama, profesoricama Silvijom Cah i Sandrom Živolić, profesorica slastičarstva, i tako naučili još nešto novo o slasticama. Koja je bila motivacija za pokretanje ovakvog projekta? Pitamo profesoricu Ranić-Rovis, jednu od idejnih začetnica cijele priče. Osnovna motivacija je jasna. Dakle, svi smo ovdje Rovinjci i šećući gradom po ljeti vidimo jedan veliki nedostatak. A to je, kao toliko važno turističko središte, mi zapravo nemamo autohtoni suvenir, nego nas sa polica dućana gledaju zapravo suveniri koji dolaze iz Indije, Tajlanda, Kine, a zapravo ne pričaju nikakvu priču koja ima veze sa gradom Rovinjom. I to je zapravo nekakvo polazište odakle smo krenuli. Izabrali smo jedan lik koji je po nama vrlo interesantan, a to je lik Maksimijana i malo ko o njemu zna. A on je bio zapravo jedna važna persona u povijesti, odnosno bio je nadbiskup grada Ravene, tada centrom zapadnog kršćanstva. Treba reći da je Maksimijan dolazio iz Veštra i samim time je to veza sa našim gradom. E sada, znajući takve stvari, stvari su se počele otvarati jedna za drugom. Mi imamo i portret Maksimijana, odnosno znamo točno kako on izgledao. On je portretiran u crkvi San Vitale u Raveni, crkvi 6. stoljeća, tako da nama bilo zapravo vrlo lako uzeti njegov lik i pretvoriti ga u nešto novo. Znači, uzevši taj lik sa mozaike iz 6. stoljeća, pretvorili smo ga u kalup za kolače i na taj način mogli smo ga multiplicirati i stvoriti nešto novo, čini mi se interesantno, a samim time to otvorilo jednu novu priču sa Kovčežićem i evo, ponosni smo na ono što smo ostvarili. Predsjednica Udruge Faro 11 Ivana Čehić-Rabljenović. Pa Udruga Faro 11, koju sam naziv kaže, mi smo udruga za razvoj kreativnih industrija. I jedna od naših glavnih aktivnosti je edukacija koja je usmjerena u korištenju novih tehnologija, posebno novih tehnologija za umjetnost. Znači, promocija i edukacija. I samim time, kroz sve ove godine, ostvarujemo suradnju sa svim školama na područjima grada.
kao što je ravnatelj rekao, ovo nije prva suradnja sa strukovnom školom, neće biti ni zadnja, ja se nadam. Cilj nam je svakako djeci predstaviti koje su sve to mogućnosti koje postoje van školskog, van nastavnog usmjerenja, ajmo to tako nazvati. Tako da njima možemo prikazati da kroz neke nove tehnologije oni mogu ipak svoj rad, što bi u ovom slučaju bilo slastičarstvo, usmjeriti na različite načine, to jest orijentirati na različite načine, da mogu koristiti nove tehnologije u izradi kolačića, da ih mogu koristiti u neke druge svrhe. U novom primjeru, kako su te nove tehnologije konkretno primijenjene za izradu tog novog kolačića? Da, u ovom slučaju, kao što je Tanja rekla, postoje portret Maksimijana, koji je naš isto član, nažalost nije mogao danas biti ovdje, Luka Brajović, on je izmodelirao, znači mi smo vidjeli kako taj lik iz jednog dvodimenzionalnog portreta prelazi u jedan trodimenzionalni model, gdje onda obrađivanjem, naravno kroz 3D programe, uspjeli smo ga napraviti kao rezač za kolače i time ga isprintali na 3D printeru. Znači, i osim samog lika Maksimijana koji je isprintao na 3D printeru, također učenici su odabrali kovčežiće i njih smo također izradili kroz 3D print. U ovom slučaju je bio naš 3D printer koji smo preko natječaja županije, to je potpora u kulturi, uspjeli kupiti, ali naravno da će se to nastaviti, da će škola nastaviti taj projekt pošto i oni imaju svoj 3D printer, tako da mi tu možemo opet biti podrška u nastavku tog projekta. Ovako, vi ste predsjednica udruge, evo recite našim gledateljima par rečenica o samoj udruzi, koji je njen smisao, svrha, članovi, ko su? Da, mislim, udruga postoji još od 2014. kad se 11 mladih profesionalaca okupilo s ciljem razvoja kreativnih industrija u Rovinju i ostvarivanja co-working prostora. Naše glavne djelatnosti, kao što sam rekla, jedna od njih je svakako edukacija, je izložbeni program i dizajn, ponajprije usmjeren dizajn za djecu. Čim imamo 11 članova raznih zanimanja, tako da pokrivamo dosta područja, evo među njima, kao što sam rekla, i Luka Brajović koji već ima velikog iskustva u 3D printanju. I nakako svakako nam je tendencija razvoj kreativnih industrija u Rovinju, a kako bolje nego kroz škole i direkt kroz mentoriranje učenika. Ovoga su tjedna na gradski sat u Rovinju vraćena brončana zvona i željezna konstrukcija i to nakon što su dovršeni konzervatorsko-restauratorski zahvati. Izvođač radova, čija vrijednost iznosi 40.000 kuna, bila je tvrtka Kvinar iz Podstrane, dok je za nadzor bio zadužen pulski konzervatorski odjel Ministarstva kulture. O obnovi gradskog sata i tornja razgovarali smo sa resornom gradskom pročelnicom. Evo, za početak recite nam, dakle, u kojoj su fazi radovi na obnovi gradskog sata? Evo, znači, mi smo sad pri kraju druge faze radova i isti bi trebali biti gotovi prije nadolazećih blagdana, znači do subote bi trebali poskidati se skela i da sat bude vidljiv svim građanima grada kao i posjetiteljima. Šta točno podrazumijeva ta druga faza? Šta se točno radi? Znači, u ovoj smo fazi drugoj koja je započeta krajem prošle godine odradili sanaciju krovne terase na način da se postavila nova hidroizolacija na istu i izvršeni su konzervatorsko-restauratorski radovi na zvonima i konstrukciji zvona te ogradnim kamenim stupićima i postavljena je, odnosno farbana ograda koja je bila na toj krovnoj terasi. A sad se vratimo malo u prošlu godinu, dakle u kakvoj fazi, u kakvom stanju je bio gradski sat kad ste krenuli sa tom prvom fazom? Sa prvom fazom smo krenuli u 2019. godini, sat je bio u dosta lošem izdanju, odnosno stanju, na način da je fasada bila dosta derutna, odnosno počela se ljuštiti, popucale su bile profilacije, kameni elementi su bili dosta puni raznih naslaga i soli i tako da je trebalo jednu veću intervenciju napraviti da bi se poboljšala slika tog objekta koji se nalazi na našem glavnom trgu. O kakvoj se investiciji radi, dakle koliko je koštala ta prva faza, koliko druga? U prvoj fazi radili smo znači zamjenu, odnosno rekonstrukciju kompletne žbuke sa svim profilacijama. Izradili su se konzervatorsko-restauratorski radovi na kamenoj plastici reljefa lava koji se nalazi na toj fasadi, kao i grba, starog grba grada.
i ti su radovi prve faze iznosili nešto više od 600.000 kuna uz sufinanciranje Ministarstva kulture sa iznosom od 190.000 kuna. Ova druga faza je vrijednost investicije negdje oko 300.000 kuna, međutim u ovoj smo fazi bez sufinanciranja Ministarstva kulture iz razloga što je nakon potresa Zagreba od prethodne godine i prošle od za Petrinju i Baniju prenamijenjen taj iznos za obnovu objekata koji se nalazi na tom području. Tako da predstoji nam još znači ta treća faza koju smo i sad kandidirali na ministarstvu poziv Ministarstva kulture i s tim bi završili radove na obnovi sata, a ti su radovi zamjena stolarije na tom objektu. Evo. Kad očekujete da bi se ta treća faza mogla dogoditi tijekom ove godine? Pa ovisno o rezultatima, odnosno mogućnosti sufinanciranja Ministarstva kulture, bilo bi moguće iste započeti ove godine, a ukoliko to ne bude odobreno, pretpostavljamo da bi krajem ili početkom sljedeće sigurno s tim radovima nastavili. I sa tom trećom fazom, kad god ona bila, time bi se kompletno obnovio cijeli taj objekt? Kako bi? Na neki način. Ostalo je nam još kasnije bi ostalo za rekonstruirati mehanizam samog sata, koji je jedna posebna investicija gdje treba naći ovlaštenog restauratora tog mehanizma, jer je to jedan od vrlo starih mehanizma i pod posebnom zaštitom konzervatorskog odjela, odnosno Ministarstva kulture, tako da bi te radove uz određene projektne dokumentacije, odnosno elaborate, trebalo iskoordinirati s njima. Gradski sat sagrađen je u 12. stoljeću, tada je bio dio gradskih zidina. Sam sat sastavni je dio tornja od 14. stoljeća. Toranj je bio više puta nadograđivan, a završni izgled poprima u 19. stoljeću. Ispod tornja postojao je zatvor za manja krivična djela. Toranj gradskog sata, čiji mehanizam potječe od starog gradskog sata iz kraja 18. stoljeća, rekonstruiran je 1907. godine, kada na njegovo pročelje uzidan mletački lav. Do sredine lipnja prostori Ekomuzeja Kuća Obatani trebale bi zasjati u novom ruhu. Radovi uređenja i rekonstrukcije započeti su u studenom 2019. godine, a do danas su postavljene nove elektroinstalacije, instalacije za multimediju, izolacije, knauf, vodoinstalacije. Dovršeni su i bravarski radovi, te su trenutno u tijeku stolarski radovi uređenja interijera. U posljednjoj će se fazi postaviti i multimedijska oprema za koju su već pripremljeni videozapisi koji će činiti stalni postav te mobilna aplikacija koja će objediniti i zaokružiti priču tradicionalne rovinjske batane sa raznim punktovima kako u gradu tako i na moru. Ekomuzej Batana, posvećen tradicijskom drvenom plovilu, upisan je u UNESCO-ov registar najboljih praksi očuvanja nematerijalne kulturne baštine svijeta, te kao takav jedinstven na Jadranu i Mediteranu. Utemeljen na principima znanja, poštivanju kulturnog i baštinskog kontinuiteta i dijaloga, inkluzije, inovativnosti, interdisciplinarnosti i multimedijalnosti. O radovima te o samom muzeju razgovarali smo koncem prošle godine sa predsjednicom udruge Kuća Obatani. Ekomuzej Kuća Obatani, Casa della Batana, osnovan je 2004. godine pod pokroviteljstvom grada Rovinjo i on je koncipiran tako da se je posvećen tradicionalnoj drvenoj barki Batani i memoriji rovinske zajednice koje su htjele da ona bude njen simbol. Svoje poslovanje Ekomuzej realizira putem svojih sastavnicima, to je interpretacijski centar, naša stalna postava Ekomuzej Kuća Obatani Mostra. Isto tako Spačomatika, to je rovinska tradicionalni vinski podrum. Mali škver, to je otvoreni prostor baš tu ispred Kuće Obatani gdje se ljetom grade i popravljaju batane. Tradicionalna rovinska regata starih barki sa oglavnim i latinskim
jedrom, te vožnja batanom duž naše starogradske jezgre od Malog Mola sve do Špača Matika. Isto tako ribarske večer koje se održavaju na otvorenom i gdje se predstavljaju rovinske delicije sa tradicionalnom glazbom. I imamo i novi info point, gift shop, Žuta Latina koji smo nedavno otvorili. Predviđen je novi postav muzeja. Recite nam, dakle, kakav je bio dosadašnji i šta će tu biti novo u muzeju? Znači, razlog zatvaranja ekomuzeja i nove postave, to je proizašao iz potrebe modernizacije. Znači, baš odnosno suvremenog pristupa i prikaza povijesti. I isto tako upisom u UNESCO-voj listi u kojoj je naš ekomuzej upisan kao najbolja praksa očuvanja nematerijalne kulturne baštine i osjetili smo potrebu da moramo modernizirati, ići korak s vremenom i staru postavu stavili, arhivirali, ajmo reći, tako da smo većinom predmeta donirali osnovnim školama Rovinja i sad očekujemo novu stalnu postavu. Projekt je vrijedan više od 2 milijuna kuna i kroz europski projekt Kulturkovori financirali smo dio opreme i dio multimedijalnog rješenja. Kroz drugi europski projekt Arc Adriatica smo financirali dizajn i grafički dizajn i dio multimedije. Financirani smo i sa strane Ministarstva kulture i s kreditom ćemo pokriti, znači, radove u novom postavi ekomuzeja i novi Špačo u ulici Arno Longo. Autorica nove muzejske koncepcije i nove stalne postave je naša stručna voditeljica i kustosica doktorica Tamara Nikolić-Đerić. Arhitektonsko rješenje je sa strane rovinskog studija AP Arh, dok multimediju potpisuju AVC iz Zagreba i Studio Sonda i grafički dizajn potpisuje Studio Cuculić. Ja sam sigurna da će nova postava našeg ekomuzeja sigurno biti ponos svih članova udruge, ali ja sam uvjerena i tako svih građana našega grada. U muzeju grada Rovinja može se pogledati izložba Potonuli brodovi, koja je osmišljena prema smjernicama Ministarstva kulture i medija. Riječ je zapravo o 4 različite izložbe koje povezuje tema brodoloma. Više o svemu doznajemo od ravnateljice muzeja Tajane Ujčić. Znači, ove godine prema preporukama Ministarstva kulture napravili smo jedan program koji objedinjuje 4 gostujuće izložbe pod zajedničkim nazivom Potopljeni brodovi, odnosno Navija Fondate. Radi se o biti prvoj izložbi koju smo otvorili, to je Zabratija, prapovijesni potopljeni brod Arheološkog muzeja Istre. I zanimljiv po tome što je najstariji takav brod na Mediteranu, a poveznica s Rovinjom je ta što su takvi brodovi naravno bili isti u Rovinju kao što su bili u obalama ispred Umaga. Sljedeća izložba je otvorena upravo ova gdje se sad nalazimo, to je veliki Piruzi Grande. Radi se o rimskom brodolomu na hridi ispred Rovinja. Istraživanja je radio Međunarodni centar za podvodnu arheologiju koji inače godinama roni na području Rovinja i u biti radi se o veoma zanimljivom antičkom brodolomu, a možda kao najzanimljiviji eksponat istakla bih dubinomjer rimski koji pokazuje kako su nekad prije sonera mjerili dubinu mora i od čega se sastoji morsko dno. Zatim je slijedila izložba Muzeja grada Šibenika o tajnama Murterskom moru, odnosno o brodolomu Mioka. Radi se o jednoj
u biti olupine mletačke galije, a možda i uskočkog broda, jer još nisu sigurni da li je baš potopljena galija, jer po njenoj veličini izgleda da je prije se nasukao neki uskočki brod koji je napao galiju koja se nalazila u problemima. Kako svima je poznato da je mletački pomorski put od Venecije kretao, prolazio ispred Rovinja i kretao dalje istočnom obalom Jadrana, tako da u biti ta galija donosi važne predmete koje je tada mletačka republika prodavala diljem Mediterana. Najčešće su predmeti iz Murana i iz njemačkog grada Nürnberga i odnosno pokazuje kako je bila velika povezanost te srednje, nazovimo te kopnenog dijela Europe i morskog dijela Europe. I predzadnja izložba je izložba koja nam je jako drago da je napokon došla u Rovinju, jer tu najviše i pripada. To je izložba Baron Gauč, prva žrtva Prvog svjetskog rata u Istri, povijesnog i pomorskog muzeja Istra iz Pule, gdje u biti donosi jednu priču o tragediji barona Gauča koji je odmah na početku Prvog svjetskog rata 1914. naletio na minu upravo pred Rovinjom. Nažalost, poginulo je mnogo ljudi, a možda najveća poveznica s Rovinjom, osim samog teritorija nesreće, je to što su u godinama kasnije, a pogotovo u prvim mjesecima, mnoge stvari isplovljavale na obalu, tako da je ostalo kao trajni pečat u memoriju grada. I u 7. mjesecu će sve te izložbe objediniti jedna zajednička izložba koja će biti tematizirati arheološku baštinu na rovinjskom području. Sve te izložbe financiralo je znači Ministarstvo kulture i medija, Istarska županija, Turistička zajednica Istarske županije i naravno naš osnivač grad Rovinj. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u večerašnjoj rovinjskoj kronici. Do idućeg druženja za točno 14 dana, lijep pozdrav. Love.